Evropsko prvenstvo u košarci koje se igra od 4. do 29. rujna ove godine održava se u Sloveniji i na kojem nastupa naravno i hrvatska košarkaška reprezentacija. Predstavljeno je to Evropsko prvenstvo proteklog tjedna u slovenskom domu u našem glavnom gradu. Cilj Slovenije je bilo da organizacijom ovog prvenstva pokaže kako se u stvari sa limitiranim proračunom koji je iznosio svega 8 milijuna eura može organizirati veliki sportski događaj u tako maloj državi. Osim toga, željelo se popularizirati košarku među mladima, te renovirati tri sportske dvorane i izgraditi vlastiti košarkaški centar. Slovenija je jedina država u kojoj će navijači moći, ako žele, naravno u jednom danu vidjeti tri utakmice prvenstva koje se igraju u tri različita grada, jer su udaljenosti između mjesta igranja tako male. Izjavili su organizatori na predstavljanju dodajući da se očekuje oko 25.000 stranih navijača i između 1.300 i 1.500 stranih novinara, te da će biti prodano više od 600.000 ulaznica. Slovenija od sponzora očekuje da će zaraditi 2,5 milijuna eura na ovom prvenstvu. Veselimo se svi zajedno ovdje što će Eurobasket biti u Sloveniji. Podržavali smo tu kandidaturu, iako smo i sami željeli tako nešto. Čestitamo svima koji su sudjelovali od početka te kandidature, jer to je zaista jedan veliki sportski događaj, kao što ste rekli, za jednu malu zemlju. Košarka je došla u velike brojeve, košarkom se bave, kako ja to volim reći, ozbiljni momci, sve velike sile i nije lako u takvoj jednoj konkurenciji dobiti tu kandidaturu. Biće to jedan pravi festival košarke, a o rezultatima ćemo više kad za to dođe vrijeme i kad se dakle počne okupljati sve reprezentacije. Ono što je želja nas ovdje u Hrvatskom košarkaškom savezu da i naša reprezentacija bude kompletna, da što više navijača dobimo u Sloveniji, vrlo smo blizu, praktički dnevno se može odlaziti na utakmice i tu očekujem podršku naših navijača da svi zajedno uživamo u onom što će nam pokazivati igrači na terenu. Hrvatska na Eurobasketu igra u Celju u skupini C zajedno sa domaćinom Slovenijom te s braniteljom naslova i osvajačem srebrne medalje na olimpijskim igrama u Londonu Španjolskom, zatim Poljskom, Gruzijom i Češkom. Prvu utakmicu Hrvatska igra 4. rujna protiv Španjolske.